često puta i tokom ljeta u bašti imamo problem sa poljskim miševima u rovcima i drugim glodarima jer oni kao i sva druga živa bića traže hranu ne vodeći računa da time prave štetu sa dolaskom jeseni i hladnijih dana a pogotovo na početku zime svi glodari se povlače u svoja skrovišta. Znači, neki prave sebi skrovišta u rastrestoj zemlji, odnosno u pukotinama, ali najčešće oni završavaju u šupama, ostavama, plastenicima, a ako ugrabe priliku ući će i u kuću. Pošto se oni hrane i tokom zime nameti su prvenstveno sve naše sjemenke, bilo da se nalaze u nekoj ostavi, na polici ili nekom drugom prikladnom mjestu. Pčelarima je poznato da miš može napraviti vrlo veliku štetu ukoliko uđe u košnicu. Međutim, oni prave i štetu na košnicama, odnosno na svim, svim tom pčelarskom pribolu koji čeka proljeće i rojenje pčela. Naravno da u organskim baštama izbjegavamo postavljanje hemijskih preparata, odnosno otrova. Jer glodari razvlače ta bilo koju vrstu Otrova, pa tako možemo napraviti problem i sami sebi. Zato pribjegavamo pravljenju organskih mješavina, odnosno cestava za tamanjenje glodara sa prirodnim materijalima. Ja već par godina taj problem sa glodarima u kasnu jesen ili u zimskom periodu rešavam postavljanjem mješavina napravljenih od organskih materija koje inače koristimo u domaćinstvu ili u bašti. Pravljenje jedne takve mješavine trebamo obezvijeti neku vrlo nisku tacnu, bilo kartonsku, plastičnu ili metalnu, te sodu bikarbonu, kukuruzno brašno ili kukuruznu prekrupu zatim šećer, suvi kvasac te prašak za peciva. Na ovu tacu ja ću prvo istresti jednu oveću kašku kukuruzne prekrupe. Umjesto prekupe može se koristiti kukuruzno brašno palenta pa i kukuruzni skrob. Potom dodajem i jednu kašku sode bikarbone odnosno natrium bikarbonata. Na sve ovo dodat ću i kašku šećera u kristalu. Možemo koristiti bilo koji šećer, bitno je da je riječ o sitnom prahu. Na ovu gumilicu potom dodajemo 10 grama praška, za pecivo, odnosno Praktično jednu Kašiku praška za pecivo I Isto tako Jednu Vrećicu suhog Kvasca Da bi Napravili kompaktnu Mješavinu ovo Treba dobro izmiješati Da se ove Sve materije sve ovi sastojci jednostavno sjedine evo ja sam ovo dobro promješao malo sam ovo razvukao na ovoj kartonskoj tacni i sada ću je postaviti na neko mjesto u plasteniku jer oni se izuzetno često nađu u plasteniku teško je objasniti kuda oni ulaze međutim vjerovatno iskoriste priliku kod jesenjeg ili zimskog provjetravanja da na brzinu uđu u plastenik i negdje se sakriju. Evo, ja sam ovo postavio u jednom uglu plastenika gdje još ima nekih biljaka i postoji velika vjerojatnoća da će oni tu potražiti skrovište a prije nego što pronađu skrovište dočekat će ih ova hrana znači za njih je ovo prava gozba međutim ova mješavina sadrži sve te materije koje kada ih glodar pojede odnosno kada se najede traže da pije vodu jer sve je ovo izuzetno suo i izaziva žeđ. Zato u blizini jedne ovakve uslovno rečeno zamke treba postaviti neku plitku posudu. Ja koristim ovaj plastični poklopac u kofe i sada ću tu nasuti malo vode. Kada miš ili bilo koji drugi glodar najede se ove Mješavine od žitarica i svih ostalih sastojaka, on ožedni i traži vodu. Nju će naći u ovoj plitkoj posudici i kada glodar napije se vode, ove materije se šire, dolazi do reakcije i glodar za nekoliko minuta mora da ugine usled probavnih teškoća. Naravno da će se on kretati ne pazeći kuda se kreće pa će tako naići i preko povrća. Međutim ovdje nema ništa otrovno. Tako da je ovo potpuno bezbjedna mješavina za razliku od hemijskih otrova. Dakle ova mješavina nije repelent nego ona bukvalno ubija glodare i ovakve uslovno rečeno klopke treba postaviti u zatvorenom prostoru bilo da je riječ o plastaniku ostavi pa čak i negdje u podrumskom dijelu kuće na otvorenom nije poželjno ostavljati ovakve zamke jer ptice će doći i će, sve ovo, pošto je riječ o organskim materijama, međutim desit će im se isto, jer i ptice nakon konzumacije ove mješavine traže vodu da piju i to izaziva velike probleme u probavnom traktu, tako da i one ugibaju, zato ovo treba ostavljati u zatvorenom prostoru gdje ptice ne mogu doći.